Zagreba. Na samom početku bi se kratko osvrnuo na trenutnu političku situaciju u gradu Zagrebu. Možemo reći kako nam je iskreno žao kako je prvi potez novog lidera zagrebačkog SDP-a, gospodina, odnosno, možda bi mogli da kažemo druga, Viktora Gotovca, najava povratka imena trga maršala Tita. Ponovno svjedočimo kako se SDP u gradu Zagrebu, ali i šire, bavi isključivo ideološkim temama, bez ikakvog vlastitog sadržaja za one politike koje bi zanimale Zagrebčanke i Zagrebčane. Ljudi žele sadržaje i politike koje stvaraju nove vrijednosti, a ne da rješenja tražimo u komunističkom totalitarizmu i prisjećanju na pokojnoga druga Tita. Zar nije glavni cilj svih gradskih politika aktivno radno stanovništvo, poboljšavanje njihovih uvjeta, kao i stvaranje jednog okvira za bolje i kulturnije društvo u svim generacijama, a s drugom Titom i povratkom u komunističku ideologiju 2021. godine, to sigurno ne dobijamo. Slobodno mogu parafrazirati gospodina Gotovca i reći da to uistinu nije nimalo seksi. Možemo se konstatirati kada se analizira prijedlog proračuna grada Zagreba za 2022. godinu, jer je taj prijedlog ogolio važna obećanja iz kampanje i neznanje da se odgovorno upravlja financijama grada Zagreba od strane gospodina Tomaševića i njegove platforme Možemo. Naime, prijedlog proračuna iznosi 15 milijardi 126 milijuna kuna, a to je za 1 milijardu i 129 milijuna kuna više nego što je to predložio pokojni gradonačelnik Anić. Svima je poznato što se govorilo o tom posljednjem Bandićevom proračunu. Da je nerealan, da je najveći, da nije dobar, a posebno ćete se sjetiti kako ga je komentirao gospodin Tomašević. Međutim, što on radi danas? On danas predlaže najveći proračun ikad. Podsjetit ću kako je njegova zastupnica, doktorica ekonomskih znanosti Sumpor, u 6. mjesecu rekla da proračun treba smanjiti za 3,6 milijardi kuna. Onda se pompozno najavljivao rebalans, koji to zapravo i nije bio, jer je proračun smanjen za 5 milijuna 800 tisuća kuna. Pa što imamo sada? Imamo prijedlog proračuna od 15 milijardi 126 milijuna kuna. Mislim da to dovoljno govori samo za sebe. Ono što je isto tako gradonačelnik pompozno najavio je, a tako su to pompozno prenijeli i neki mediji, višak u proračunu 300 milijuna kuna. Moram istaknuti kako je Gradska skupština grada Zagreba u prosincu 2020. godine donijela odluku o sukcesivnom pokrivanju manjka iz prethodnih razdoblja. Tom odlukom je navedeno da se u 2002. godini mora planirati 300 milijuna kuna viška u gradskom proračunu. Znači, gospodin Tomašević poštuje odluku iz 2020. godine, odluku Gradske skupštine. Međutim, šta je tu tragično? Tragično je da se preko 6000 ljudskih sudbina korisnika mjere roditelj-odgojitelj kreira taj višak u proračunu. Gospodin Tomašević je 2019. godine, kada se raspravljalo o proračunu sa skupštinske govornice, grmio o tome da gradu Zagrebu treba prava demografska mjera, besplatan vrtić za sve naše, za svu našu djecu. Međutim, kad pogledate proračun, ukida se mjera roditelj-odgojitelj, besplatnog vrtića nema, a znate čega ima? 20 milijuna kuna više za opremu i uredski namještaj. Nije mu, ne valja mu onaj Bandićev namještaj, svi znaju da je pokojni gradonačelnik volio dobar namještaj. Sjećate se one farse kako se smanjuje broj automobila u gradu Zagrebu? Senzacionalno nešto. Spašava se grad. Prijevozna sredstva, sredstva za prijevozna sredstva u 2022. godini povećavaju se za 7,5 milijuna kuna. Tako možemo to i argumentirati, jer je gradonačelnik prepisao, što se tiče kapitalnih projekata, sve one HDZ-ove amandmane iz prošlog razdoblja.
koje je Hrvatska demokratska zajednica pripremila, a gdje su već i gotove građevinske dozvole kao produžetak Branimirove ulice, kao produžetak Slavonske avenije, to jest rješavanja čvorišta Slavonska avenija, ulica Grada Gospića i Siniše Glavaševića, kao što je primjena i izgradnja vrtića Sveta Klara, Sesvetski Kraljevac, Žitnjak, priprema dokumentacije za Borovje, čak su u kapitalnim projektima zaboravili spomenuti, pa su rekli da je greška osnovna škola Bukovec koja se radi od 110 milijuna kuna. Znači definitivno možemo, platforma možemo i SDP u ovom proračunu kad vidite kapitalna ulaganja, kapitalnu izgradnju i sve ono ostalo, nemaju ni jedan svoj novi projekt. To su sve projekti od bivšeg gradonačelnika i Hrvatske demokratske zajednice kroz amandmane od 2017. godine do 2021. godine. Međutim, sad bi se vratio na Zagrebački holding. Znamo da je prije dva tjedna su bila imenovanja VD-a u Zagrebačkom holdingu, da se ponavlja natječaj, da se može više ljudi raditi za, javiti na natječaj za više radnih mjesta. Znači, isto je da li si vodoopskrba odvodnja ili da li si Vladimir Nazar. Znači, njima je bitna ideologija i nisu dobili onaj krug ljudi koji njima paše na tom natječaju. Imenovan je novi član uprave, najavila se reorganizacija Zagrebačkog holdinga, a ta reorganizacija Zagrebačkog holdinga je ovih zadnjih dva tjedna vidljiva u gradu Zagrebu što se tiče otpada, jer sami možete vidjeti da sve više i više otpada ima u gradu Zagrebu. Čak se ne bi vraćao na onaj glomazni otpad koji i dan danas se ne može odvesti na reciklažno dvorište, nemamo gdje ga zbrinjavamo, koju lokaciju, međutim sad se pojavilo da je došao problem miješani komunalni otpad. Znači ono klasično smeće koje odlažete iz svog kućanstva, znači svaki tjedan trebaju se po dva po tjedno odvoziti, evo primjer Peščenice, prošli tjedan utorak i petak, utorak je preskočen odvoz na cijeloj Peščenici, odvezao se samo u petak miješani komunalni otpad. Dobili smo objašnjenje, kao i vi mediji, da je korona, da nema COVID potvrda, da nema dosta ljudi. To je neprihvatljivo u gradu Zagrebu. Znači, u gradu Zagrebu da se ne vozi miješani komunalni otpad i da se preskače odvoz je potpuno neprihvatljivo za građane grada Zagreba. I jedno pitanje samo na kraju, gradonačelniku, a postavite ga i vi mediji, da li će umanjiti račune građana grada Zagreba za taj neodvoz otpada? A on, mjesto da kaže građanima umanjit ću račun, on vam najavljuje poskupljenje. Po kojoj tehnologiji, po kojim uvjetima, znači ne može na pamet najaviti poskupljenje. U medijima bubnut ja ću poskupiti otpad, na temelju čega?